publika je uronila u bogatstvo božićne tradicije, dok su tamburaške melodije krasile prostor, a Domagoj svojom interpretacijom davao poseban pečat svakoj izvedbi. Znači, jedan božićni koncert, jedan relativno poznat repertoar, ali opet u jednom novom ruhu. Ne zovu ga uzalud, najveselije doba u godini, zaista je to tako, uvijek je to te božićne pjesme, pogotovo nekako hrvatske božićne pjesme su zaista užitak pjevati, uvijek nekako vesele, svečane, ponajprije.